Sve vas lijepo pozdravljam. Neću dužiti, neću biti dug, ali ću reći jednu stvar. Ovaj čovjek što je govorio prije mene, Ivan Penava, predsjednik Domovinskog pokreta i bit će predsjednik 31. sada 8. Nastavit će biti predsjednik Domovinskog pokreta. Preuzeo je domovinski pokret, kad je domovinski pokret bio na 2%. Ovaj čovjek, pod njegovim vodstvom, domovinski pokret za 3 godine dolazi u poziciju, izlazi na izbore, dobija 14 mandata i dolazi u poziciju mijenjanja Hrvatske. Meni je čast što sam mogao stati iza ovog čovjeka, stao sam iza njega i kad su bile ćirilične ploče, stao sam iza njega kad je bio prosvjed radio u Vukovaru, kad su mnogi saginjali glavu, veliki Hrvati koji se vole predstavljati, stao sam iza njega i svojim imenom, prezimenom, koliko sam mogao doprinijeti. Sad sam isto stao iza njega, da primim udarce koje sam znao da će biti prljavi, da će biti podli i da će biti sve. Meni da neko zatvori oči na jedan dan i da mi skine povijes očiju i da vidim tu Tomislava Josića, Ivicu Kukavicu, Milenka Bilića, Zlatka Zaobornija, Damira Markuša i ostale heroje Domovinskog rata. I da mi skine povez i da kaže s kim ćeš, i tu su neki drugi ljudi, tu su ovi moji ljudi. Jedne sekunde dvojio ne bi, stao bi iza svojih ljudi, branitelja koji su 1991. godine stali čestito, pošteno, bez kalkulacije, hoćeš izgubiti život ili nećeš, i stali su u obranu Hrvatske. Znao bi da su oni uvijek na pravoj strani povijesti. Ja sam znao 1991. godine da sam na pravoj strani, znam i danas da sam na pravoj strani.